Ja sam Zdenkica Perković, nalazim se na listi broj 1 i nositeljica sam liste broj 1. Pozivam Hrvati i Hrvatice i sve hrvatske domoljube da daju podršku i glas povjerenja autohtone Hrvatskoj stranci prava. Između ostalog se zalažem za to da svakako trebamo uvesti novi izborni zakon, tako da na transparentan način i na način na koji to hrvatski narod želi možemo iskazati glas povjerenja osobama kojima vjerujemo.